Prvi sajam cvijeća u Bijeljini organizuje se s ciljem promocije i ponude cvijeća i ukrasnog bilja, kao i podrške proizvođačima u Semberi. Do sada se prijavilo 20 izlagača. Svi ljubitelji cvijeća, baštovanstva, imat će ove godine idealnu priliku da za vikend izaberu najljepše cvijeća ili ukrasno bilje koje mogu svoje dvorište, balkone, terase i svoje okruženje da ukrasi. Ovogodišnji prvi sajam u Bijeljini će se organizovati za vikend 22. i 23. maja sa početkom 11 časova ovdje na Gradskom trgu. Već imamo nekih 15 prijavljenih učesnika. Učešće na sajmu koji se održava 22. i 23. maja na Gradskom trgu u Bijeljini je besplatno za sve učesnike. Organizator su obezbijedili svim izlagačima besplatno učešće, također su obezbijedili tezge na kojima izlagači mogu da izlože svoje proizvode, to jest robu, a također i najljepša dekorisana tezga će biti nagrađena od gradske uprave. Također, pored svih ovih stvari, organizator su obezbijedili predavače sa Poljoprivrednog fakulteta, njih 5 koji će 22. maja u 17 časova u Centru za kulturu predavati po raznim temama što se tiče cvijeća i biljaka. Također cilj ove cijele manifestacije jeste promovisanje Bijeljine kao grada zelenila, ali ujedno podrška tim proizvođačima cvijeća i nada da će ovaj sajam postati tradicionalni sajam. Organizatori sajma su preduzeće Komunalac, Agrarni fond grada Bijeljina i Poljoprivredna zadruga Donje Crnjolovo, a pokrovitelj je grad Bijeljina.